Interesantno je to što hoću istaknuti kako to je bio jedan udarac psihički. On je bio oduševljeni letač, on je htio letjeti. Ovo sve što je bombe bacao i sve to je bilo usput. On je za Hrvatsku i Zagreb isposlovao dvije velike pobjede, a to je 1912. na aeromitingu u Budimpešti i 1913. u Gracu. Time je uveo naš Zagreb, zapravo i Hrvatsku, u svjetsku povijest razvoja avijacije. Kćer od Dragutina Novaka, dakle prvoga službenog i neslužbenog pilota koji je letio sa i prvom i drugom i našom. Sastali danas, evo da otvorimo ovu našu izložbu na temu 100 godina letenja u Hrvatskoj. Zahvaljujući naravno inženjeru Eduardu Slavoljubu Penkali. Moram kazati da je Penkala sam s svojim inovacijama već odavna prešao razine nacionalne, tako da se vinuo u sam svjetski vrh sa kvalitetom i kvantitetom svojih inovacija i izuma. Zamislite, samo 7 godina nakon polijetanja braće Wright, jedna Hrvatska imala je svoj prvi avion. Ta konstrukcija jeste zapravo biplan, visokokrilac, bez kabine. Što to znači? Mi ovdje upravo imamo u našem stalnom postavu, za ovu priliku smo premjestili u ovaj izložbeni prostor, maketu u mjerilu 1:5. Istaknut ću samo nešto, a to je da je moj otac, iako je mlad bio, a to je 18 godina, toliko se oduševio sa letenjem, da se je opredijelio na to da ne bude mehaničar, za što je bio izučen, nego da bude letač. Zašto? Da se digne gore u oblake. Jer kad leti avion kroz oblake, onda ti se čini da je proljeće na čitavom svijetu i da sitne latice proljetnih voćaka, to su one višnje i trešnje, leti po nebu. 1914. godine za Božić prvi puta su njemu dali u ruke avion. Do onda je bio, kao što je trebalo i biti, vjerojatno pješaka. Na početku interesantno je to što hoću istaknuti kako to je bio jedan udarac psihički. On je bio oduševljeni letač, on je htio letjeti. Ovo sve što je bombe bacao i sve to je bilo usput.